Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. U VTV Dnevniku donosimo. U Čakovcu započeli radovi na izgradnji regionalnog edukacijsko-rehabilitacijskog centra. Varaždinskim studentima uručeni ugovori o stipendiranju. Obilježen Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. U Čakovcu je svečano obilježen početak radova na dugo očekivanom regionalnom edukacijsko-rehabilitacijskom centru. Događaju su nazočili predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković te ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Nakon višegodišnjeg čekanja, Čakovec napokon dobiva novi centar za odgoj i obrazovanje, točnije regionalni edukacijsko-rehabilitacijski centar, čiji će centar biti dio, a bit će izgrađen u južnom dijelu Čakovca, Martanama Istok, na lokaciji koju je osigurao grad Čakovec. Početak radova na projektu obilježen je postavljanjem vremenske kapsule i polaganjem kamena temeljca, a događaju su uz brojne uzvanike, djelatnike i polaznike centra prisustvovali i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković te ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Za uspješno školovanje djece s teškoćama u razvoju potrebno je mnogo toga. Primjereni prostor, prilagođene i posebni programi odgoja i rehabilitacija te suvremena stručna pomoć. Nova školska zgrada neće nam služiti samo kao mjesto učenja, već i kao središte za poticanje ranog razvoja, inkluzivnog obrazovanja, primjerenih postupaka, rehabilitacije i psihosocijalne podrške. Danas svi ujedinjeni činimo bitnu razliku u životima naših učenika i oblikujemo svjetliju budućnost naše lokalne zajednice koja je po mjeri svakog čovjeka u Međimurju. Nositelje investicije vrijedne tek nešto manje od 16 milijuna eura Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, a sredstva su predviđena u proračunima i projekcijama proračuna Republike Hrvatske, grada Čakovca i Međimurske županije. Djeca s teškoćama s područja cijelog Međimurja, ona su zbog kojih gradimo novu školu. I ne samo školu, već i prostore koji će omogućiti da u izvannastavnim aktivnostima stječu nove vještine, te pod stručnim vodstvom razvijaju svoje potencijale. Osobe s teškoćama jedna su od najranjivijih karika našeg društva, a konačnom izgradnjom nove škole pokazujemo da je i gradu Čakovcu, i Međimurskoj županiji, i Republici Hrvatskoj stalo do njihove dobrobiti i uključivanja u društvo. Ovime smo položili i civilizacijski ispit, jer se upravo na brizi za najslabije pokazuje snaga i stupanj razvoja zajednice. Kada za godinu i pol građevinske strojeve zamijene učenici i učitelji, iza nas će ostati svi izazovi osiguravanja prostora za normalno provođenje nastave, problemi oko organiziranja satnica, prijevoza učenika ili adekvatnih prostorija koje nam nedostaju. Prije 88 godina, baš na današnji dan, vam se, ako to možda niste znali, otvarao spomenik hrvatskoj himni na mjesto gdje je Mihanović dobivao inspiraciju da napiše hrvatsku himnu. I to je bio jedan ovako, taj spomenik, izraz domoljublja, ali izraz zajedništva. I ovaj projekt, 88 godina kasnije, je itekako jedan izraz brige da našoj djeci, našim mladima omogućimo najbolje moguće obrazovanje. Čestitke svima koji su se uključili u ovaj projekt, koji su godinama prije lobirali, uvjeravali, pisali, tražili da se ovaj projekt realizira i ja vjerujem da za godinu i pol dana ćemo biti još više ponosniji nego što smo ponosni danas. U ime Međimurske županije, u ime svih građana, mislim da je ovo stvarno jedan lijepi, veliki projekt. Centar će, kako je istaknuo premijer Plenković, pridonijeti kvalitetnijoj skrbi najmlađih i najranjivijih. Snaga svakoga društva, svake države, najbolje se zrcali u mogućnosti da kroz redistribucijsku snagu proračunskih sredstava naše temeljno načelo zajedništva, to je načelo solidarnosti, usmjeravamo prema onima prema kojima je najpotrebniji. I upravo je ovaj projekt jedan takav projekt. Projekt kojim ćemo financirati nacionalnim sredstvima, dakle sredstvima naših poreznih obveznika kroz državni proračun, kroz Ministarstvo znanosti, kroz Ministarstvo rada, ali naravno sredstvima i županije i grada, i na taj način ostvarujemo i solidarnost i sinergiju.
i radimo iskorake koje smo napravili gradeći slične centre za odgoj i obrazovanje i u drugim krajevima Hrvatske. Centar će pružati usluge boravka za osobe s invaliditetom, usluge rane razvojne podrške djeci s poteškoćama u razvoju i psihosocijalne podrške, a planirani završetak radova je u prvoj polovici 2025. godine. Nakon polaganja kamena temeljca, premijer Andrej Plenković i ministar Radovan Fuchs održali su radni sastanak s gradonačelnicom Ljerkom Cividini, županom Matijom Posavcem, zastupnicom u Europskom parlamentu Sunčanom Glavak i ostalima u Čakovečkom starom gradu. Jutro su u varaždinskom HNK-u studentima uručeni ugovori o stipendiranju. Grad Varaždin ove akademske godine dodijelio ukupno 554 studentskih stipendija, dok je za učenike osigurano njih 95. Za ukupno 649 stipendija grad je izdvojio ukupno oko 550.000 eura. Nikakve obveze nemaju prema gradu, nego jedino moraju redovito studirati i što imaju veći prosjek, ovi kod deficitarnih zanimanja, to dobe veću stipendiju. Tako ćemo napraviti od sljedeće godine i napraviti distinkciju prema prosjeku i za sve ostale. Dakle, mi sada dajemo stipendije izvan grada Varaždina i Čakovca, tko studira, digli smo 16% ove godine i sad će biti stipendija 100 eura mjesečno, dok za one koji studiraju u Varaždinu ili u Čakovcu dali smo povećanje od 13% i bit će 51 euro. Oni koji su deficitarna zanimanja, ako imaju prosjek od 4,5 do 5,0, mogu dobiti čak i preko 140 eura. Znači, deficitarna zanimanja smo dali raspon, uzmimo od 100 do 140 eura, ovisno o prosjeku, a tu taj model, vidimo sada da je taj model zapravo dobar, stimulirat ćemo naše studente da rade što više i da dobivaju što bolje ocjene, pa ćemo taj model sljedeće godine i na sva ostala zanimanja. Troškovi su studiranja visoki, a ove će stipendije uvelike olakšati studentima. Ovo mi jako puno znači jer stvarno trebamo neku podršku financijsku i za motivaciju isto i za školovanje. Mislim da je to jako dobra podrška za sve studente koji smo dobili stipendiju. Imam jako puno troškova radi knjiga, nekih dodatnih obaveznih literatura, onda menza i svakakve potrepštine, nova odjeća i to sve. Definitivno super, svima pomogne, uključujući i meni sad, naravno kako sam dobio. Definitivno pomoglo sa menzom, sa ovoga, obrocima i tako da super. Sad kako smo promijenili euro, malo jesu troškovi malo veći, ali općenito je to manje više kak i inače, ono, bilježnice i te stvari, oprema za faks možda. Sad pošto sam na FOJ-u, malo tehnički jači fakultet, pa možda neki tehnike, miševi, tipkovnice, laptop, etc. Gradonačelnik Bosilj stipendije je nazvao ulaganjem u budućnost. Bez obzira da li će oni ostati raditi u Varaždinu, da li će negdje drugdje otići, ali mislim da grad Varaždin treba svojim mladima omogućiti da što lakše prebrode svoje studentske dane. U odnosu na prošlu, ove akademske godine stipendije dobilo oko 50 studenata više. Od ove školske, odnosno akademske godine, grad Varaždin podigao iznos stipendija za 10% za učeničke stipendije te za 13 do 16% za studentske stipendije, ovisno o mjestu studiranja. Danas se obilježava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Tim povodom u Varaždinu je održana panel rasprava Nisi sama, a građanima su podijeljeni leci i brošure. Nasilje nad ženama i djevojčicama jedno je od najraširenijih kršenja ljudskih prava u svijetu. Procjenjuje se da je globalno 736 milijuna žena barem jednom u životu bilo izloženo fizičkom ili seksualnom nasilju. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama u Varaždinu je održana panel rasprava pod nazivom Nisi sama. Danas obilježavamo Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Dakle, davne 1960. godine u Dominikanskoj republici dogodilo se jedno stravično ubojstvo, odnosno atentat na tri sestre Mirabel, koje su bile aktivistkinje i pobornice protiv tamošnje diktature koja je vladala u Dominikanskoj republici. Vrlo često su bile i pritvarane zajedno sa svojim muževima i baš upravo kad su se vraćale iz jednog posjeta iz zatvora kod svojih muževa, bile su ubijene. I zato je 1999. godine Opća skupština Ujedinjenih naroda upravo ovaj 25. studeni odabrala za Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama.
Unatoč povećanju svijesti javnosti i nešto boljem rješavanju problema nasilja nad ženama, ono je i dalje najprisutniji oblik kršenja ljudskih prava. A ono što je posebno zabrinjavajuće je da se iz godine u godinu bilježi porast nasilja nad ženama. S obzirom da nam je 2023. još u tijeku, nemamo statističku obradu, ali s obzirom na ovaj prethodnu godinu, dakle, imali smo porast od 22% za kazneno djelo obiteljskog nasilja, gotovo 65% za lakšu tjelesnu ozljedu i čak 6% porasta kaznenog djela povrede djetetovih prava, što nas osobito žalosti. Obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama organizirano je uz potporu Varaždinske županije i Crvenog križa Varaždinske županije, a u organizaciji Doma za žrtve obiteljskog nasilja Utočište Sveti Nikola i Udruge za podršku žrtvama i svjedocima. Udruga za podršku žrtvama i svjedocima osnovana je davne 2006. godine sa sjedištem u Vukovaru. Naša želja je da se žrtvama i svjedocima pruži pomoć i podrška prilikom dolaska na sud, budući da su oni bili prepušteni sami sebi, nisu znali gdje je kome, kako se uopće obratiti, kuda trebaju doći, u koju sudnicu, kako će taj postupak izgledati. Danas udruga djeluje kroz 4 ureda, ured u Vukovaru, Osijeku, Zagrebu, gdje se nalazi Nacionalni pozivni centar za žrtve i svjedoke kaznenih djela koji radi 24 sata dnevno i ured u Varaždinu u kojem se nalazi ured savjetovališta i ured mreže za podršku i suradnju za žrtve i svjedoke kaznenih djela. Nasilje nad ženama i dalje ostaje uglavnom neprijavljeno zbog šutnje, stigme i srama koji ga okružuju. Poruka je da o ovoj temi treba javno progovarati, pa je i prije panela rasprave Nisi sama otvorena i izložba likovnih radova korisnica Sigurne kuće. Kao svake godine mi se skupimo da obilježimo Međunarodni dan borbe protiv nasilja u obitelji. Ove godine smo se odlučili malo drugačije izraziti, naravno uz okrugle stolove, predavanja i svega. Jako smo ponosni jer smo se odlučili vizualno izraziti. Znači, naše korisnice su napravile likovnu radionicu. I htjeli smo naglasiti da je radna terapija, znači to što se radi u sigurnoj kući s njima, znači puno znači za njihovo osamostaljivanje, osnaživanje, znači mogu sama, mogu sve, a u biti i poruka današnjeg je da nije sama i da može sve. Danas na toj izložbi možete vidjeti radove svih naših korisnika, od najmanjih koji su se su to obilježili otiskom ruka, što možete vidjeti na sliki, školske radove, radove korisnica, budući da timske radimo i mi kao radnici smo se uključili u tu radionicu i evo vidjet ćete ove lijepe radove. Slučajevi ubojstva kao najekstremnijeg oblika nasilja nad ženama posljednjih su godina često bili predmet vijesti u Republici Hrvatskoj. Nasilje nad ženama tako i dalje predstavlja prepreku postizanju jednakosti, razvoja mira kao i ostvarivanja ljudskih prava. Zato grad Varaždin nastoji pomoći u borbi protiv svih vrsta nasilja. Grad Varaždin od 2004. godine je suosnivač Doma za žrtve obiteljskog nasilja i mislim da smo vrlo osjetljivi socijalno i preventivnim akcijama gledamo da to nasilje suzbijemo. Drago mi je da vidim tu puno poznatih osoba koje se bore svako iz svog resora, od policije, socijalne skrbi, zdravstvenih ustanova i nadamo se da ćemo uspjeti. Grad Varaždin tako se pridružuje jedinicama lokalne samouprave koje su donijele ili će uskoro donijeti rezoluciju o sigurnom mjestu za žene. Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća je prijedlog rezolucije kojom se grad Varaždin proglašava sigurno mjesto za žene. Već 32 jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj su donijele tu rezoluciju, odnosno odlučile ju donijeti, a prvi je bio grad Rijeka i to je znači jedna odluka koja će pomoći daljnjim koracima konkretnim da se poboljša položaj i status žena u gradu Varaždinu, da se ona osjećaju sigurnije i da im prava budu zaštićena u većoj mjeri nego do sada. Obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama svake godine otvara se i 16 dana aktivizma, globalna kampanja predvođena organizacijama civilnog društva koja traje do Međunarodnog dana ljudskih prava 10. prosinca, a za cilj ima podići svijest o problemu nasilja nad djevojčicama i ženama. U Županijskoj palači u Varaždinu održan je okrugli stol vezan uz problem ovisnosti kod osoba s invaliditetom, samim time i unutar obitelji. Bila je to prilika za razgovor i razmjenu iskustva osoba s invaliditetom i okupljenih stručnjaka. Okrugli stol označio je završetak projekta Društva osoba s invaliditetom Varaždine sufinanciranog sredstvima Zaklade za prevenciju kriminaliteta Sveti Mihael pod nazivom Nastavimo se educirati o opasnostima ovisnosti za osobe s invaliditetom i njihove obitelji.
Osnovni cilj projekta je bio da okupimo naše članove, da otvoreno razgovaraju o svojim problemima koji ih imaju, da educiraju one koji su mlađi, neke stvari koje nisu dobre u životu, jer oni su isto prošli neke svoje teške puteve i jednostavno najbolje je dok neko uči od onoga koji je imao velikih problema pa se uspio riješiti tih problema i sada vodi normalni život. Naše društvo je tu njima uvijek supor i nastojimo što više okupljati, što više na grupama gdje oni razgovaraju. Evo sad tu imamo i stručne ljude, socijalne radnice, naše dvije zaposlenice, psiholog je uključen, znači svustvo, ja sam edukator, znači imamo svu struku koja im je potrebna, ali najvažnije je da oni tu sudjeluju. To je jedan od, meni se čini, desetak projekata koji su na razini Varaždinske županije prošli na natječaju. Moram reći da su svi projekti koji jesu transparentni i da se mogu vidjeti i kao takvi su i razmatrani. Znači, zadaća je upravo i zaklade da podupire sve projekte, planove i aktivnosti udruga građana kako bi se senzibilizirali, informirali i educirali na koji način pomoći ranjenim skupinama građana. Zaklada Projekt, koji je nastavak projekta iz 2021. godine, sufinancira u iznosu od oko 1300 eura, a okrugli stol je završnica projekta nakon nekoliko odrađenih radionica na kojoj su o ovoj temi već raspravljali članovi društva i stručnjaci. Događaj je posvećen osvještavanju problema s kojima se osobe s invaliditetom suočavaju te istraživanju povezanosti između invaliditeta i problema ovisnosti unutar obitelji. Ovisnosti su razne, pa tako i opasnosti koje vrebaju, a o tome se otvoreno razgovaralo i na okruglom stolu. Nažalost, kako je bila ova korona i dve godine smo bili i zaprti koji živimo u domovima, počeli sve više biti ovisni o igricama. Nažalost, neko je posegnuo i za drogom, no ovisni o mobitelu. I jako dobre ove teme i treba što više takvih tema u buduće, ali nažalost mnogi ljudi ne žele pričati o tome javno, pogotovo osobe s invaliditetom. Mislimo da će nas društvo osuđivati, kao joj gle u kolicima, još je, ne znam, posegnuo za drogom, ne znam, cigaretom, gle samo te igrice. Treba što više stvarno ovakvih tema, ali da i što više bude osoba s invaliditetom. Nažalost, dođe ih par, jer sram ih je da i društvo ne bi osuđivalo. Ali to nije, danas je to sve, nažalost, normalno. Ne? Ima i zdravih osoba koji su pa isto ih se diskriminira, ali nas još više. Cilj događanja bio je osvijestiti osobe s invaliditetom kao i širu javnost o opasnostima ovisnosti te pružiti informacije o načinima pronalaska pomoći. Naime, smatra se da je važno stvoriti siguran prostor za razgovor, dijalog i razmjenu iskustava kako bi svi zajedno radili na prevenciji i podršci. Danas u Varaždinskoj županiji otprilike ima nekakvih 17% osoba sa invaliditetom i svi znamo koliko je važno osobama s invaliditetom pružiti inkluziju, dakle uključivanje u zajednicu. Varaždinska županija je i do sada nastojala maksimalno se angažirati u tome, pomoći svim udrugama i zbog toga redovito participira u sukladno mogućnostima, odnosno financijskim sredstvima, radu svih udruga koje pomažu osobama s invaliditetom različitih etiologija i to će nastaviti i dalje. Aktivno sudjelovati i pomagati svim osobama u njihovoj inkluziji u društvo. Okrugli stol bio je prilika za razgovor, ali i razmjenu iskustava, s obzirom da su na okruglom stolu sudjelovala osobe s invaliditetom koje su podijelile vlastita iskustva, kao i stručnjaci iz područja ovisnosti. U
Učenici gimnazije Josipa Slavenskog Čakovec, Dominik Dukić i Roko Nomiščak osvojili su 3. mjesto prema postotku rješenosti zadataka na ovogodišnjoj svjetskoj robotičkoj olimpijadi održanoj u Panami. Nakon rezultata na državnoj razini natjecanja, još kao učenici prve osnovne škole Čakovec, Dominik Dukić i Roko Nomiščak izborili su pravo nastupa na svjetskoj robotičkoj olimpijadi, koja ove godine održana u Panami. U svojoj su kategoriji bili jedini hrvatski tim, a nakon višednevnog natjecanja, prema postotku rješenosti zadataka, ovi učenici gimnazije Josipa Slavenskog Čakovec osvojili su 3. mjesto. Natjecanje je bilo vrlo zanimljivo, pogotovo konkurencija, znači imalo je preko 100 ekipa, u našoj kategoriji malo manje od 100. Najteži dio je to kako posložiti robota da minimizira grešku, tako da obavi svoj posao najbolje što može. Naša kategorija je senior, znači učenici od 14 do 19 godina i to je zapravo najteža kategorija na tom natjecanju. 6 mjeseci prije natjecanja dobili su kartu po kojoj se robot mora okretati i obavljati različite zadatke. Naravno, mi sami sastavljamo robota i sami sastavljamo program i cilj je sakupiti čim više bodova ostvarujući te zadatke. Su bili teški zadaci? Kakvi su to zapravo zadaci? Ima sve od lakših zadatka, na primjer samo da robot ide ravno i nešto gurne, do vrlo teške zadatka gdje mora prenositi čitave kutije do drugih mjesta. Ja sam najviše programirao robota i razmišljao kojim putem po toj karti da robot ide. Prvi dan smo imali čisto kalibraciju robota zbog, na primjer, svjetlosti, drugačije podloge. Mislim, podloga, mapa je još uvijek ista, ali, na primjer, drugačiji su okviri i tako, znači, kalibracija. Drugi dan smo imali baš, znači, official run. I to je bilo onda, dakle, 3 vožnje puštamo i svaka vožnja se ocjenjuje. Te treći dan je bilo skroz novi zadaci, znači dobili smo novog, trebali smo sagraditi novog robota, novi zadaci su bili, niko ih nikad nije vidio, dakle, i onda imamo 2 sata. I u 2 sata treba programirati cijelog novog robota na skroz novoj mapi i sve novo. Robot s kojim su sudjelovali na natjecanju morao se sastojati u cijelosti od Lego dijelova. To je zapravo jedno glavno pravilo na natjecanju. Ako sudac vidi da jedan dio se ne nalazi od službenih Lego dijelova, zapravo automatska je diskvalifikacija. I znači ništa, robot se pokreće pomoću motora i ovdje glavnog zapravo kućišta cijelog robota. Sad ne znam koliko se vidi. I da, robot rješava zadatke, zadane koje mu isprogramiramo. Uz podršku ravnatelja Siniše Stričaka, njihova je mentorica bila učiteljica Ivana Ružić, koja ih je još u prvoj osnovnoj školi Čakovec naučila prvim tajnama robotike na robotičkoj grupi. Dominik i Roko su od prvog susreta pokazali interes za robotikom. U početku su programirali neke druge vrste robota, kasnije smo prešli na Lego robotiku, a oni su zapravo ostvarili najbolje rezultate u natjecanju iz robotike. Još u 5. razredu su pobijedili prvi put na državnom natjecanju. Međutim, zbog nekih organizacijskih razloga, te godine nisu išli na svjetsko natjecanje u Mađarsku. Onda su sljedeće godine opet pobijedili, ali nisu išli na natjecanje zbog pandemije. I prošle godine su Dominik je sudjelovao s jednim drugim timom na svjetskoj robotičkoj olimpijadi u Njemačkoj, a ove godine Roko i Dominik u Panami. Robotika je izvannastavna aktivnost na kojoj se učenici pripremaju za zanimanja budućnosti. Osim ovih normalnih predmeta i klasičnog obrazovanja koje pružamo, mi smo jako okrenuti prema zanimanjima budućnosti, upravo prema tom STEM području, tako da mi potičemo i prepoznajemo potrebe
budućih poslodavaca. Ta robotika je jedna od novih nastavnih aktivnosti gdje mi radimo već unatrag 6 godina sa našim učenicima koji postižu zaista izvanredne rezultate i eto zadovoljni smo i sretni smo što i kasnije kad izlaze iz naše škole, eto gimnazija je, naša gimnazija Josip Slovenski iz Čakovca je prepoznala tu potrebu i oni dalje nastavljaju raditi sa tim našim učenicima. Ovaj će uspjeh Domeniku i Roku biti poticaj za nove izazove u robotici. Vidio sam da se dosta može sad, ima još tu dosta za ispraviti greškica i poboljšati, tako da ciljam dalje nastaviti onda sa isto robotika, ali bolje. Sljedeće godine već idemo na državno natjecanje i želimo naravno pobijediti, opet se plasirati na svjetsko i ostvariti bolji rezultat nego ove godine. A u svemu što su si zacrtali, ne sumnjamo da će i uspjeti. S ovim izvrsnim uspjesima čakovečkih gimnazijalaca opraštamo se od vas. Hvala na pozornosti, doviđenja do ponedjeljka.